Dragi petaši, dobrodošli na još jedan sat informatike. Mi smo do sada već učili o brojnim uslugama koje možemo koristiti na internetu, te smo pri tome istaknuli i brojne prednosti korištenja interneta. Međutim, kao i sve u životu, pa tako i internet, osim prednosti ima i neke nedostatke kojih moramo itekako biti svjesni ukoliko želimo koristiti internetske usluge na jedan prihvatljiv i siguran način. Upravo zbog toga mi ćemo danas raditi jednu lekciju kroz koju ćemo se upoznati sa nekim opasnostima koje nas vrebaju na internetu, te ćemo vidjeti kako se od njih zaštititi. Naziv današnje lekcije je Sigurnost i privatnost na internetu. I sami ste svjedoci da nam internet nudi brojne mogućnosti korištenja kroz različite usluge. Na njemu su nam dostupni razni obrazovni sadržaji koji nam mogu poslužiti kao pomoć pri učenju. Internet je otvorena mreža pa nam može poslužiti i za pronalazak novih prijatelja te jednostavnu komunikaciju. Lako možemo doći do onih informacija koje su nam potrebne, a možemo i sami izrađivati i postavljati na internet različite dokumente. Kreirane dokumente možemo jednostavno dijeliti s drugima. Ali, osim nabrojenih radnji, internet nam može poslužiti za zabavu u naše slobodno vrijeme. Prisjetite se na trenutak na koje sve načine možemo koristiti internet kako bismo se zabavili. Međutim, nije baš uvijek na internetu sve tako bajno kao što se na prvi pogled čini. Primjerice, što ukoliko dobijemo neku poruku od nepoznatog pošiljatelja? Što napraviti ukoliko prilikom pregledavanja raznih mrežnih sadržaja naiđemo na neke neprimjerene ili neželjene sadržaje? Internet često koristimo i za preuzimanje različitih dokumenata. Jeste li se ikada zapitali imaju li ti dokumenti svoje autore, svoje stvarne vlasnike i žele li ti autori da vi koristite baš njihove sadržaje? Kada malo bolje razmislite, siguran sam kako ste i sami svjesni potencijalnih opasnosti koje nas vrebaju dok provodimo naše vrijeme na internetu. Ovo su samo neke od njih. Internet obiluje različitim zlonamjernim programima. Česti su slučajevi krađe privatnih podataka. Na internetu možemo pronaći hrpu neprovjerenih ili neistinitih informacija te raznih zabranjenih sadržaja. Možda niste ni svjesni koliko se svakodnevno nasilja događa upravo preko društvenih mreža ili preko neke druge usluge koju možemo koristiti na internetu. Također, osobe često imaju naviku sa interneta preuzimati tuđe sadržaje bez da se zapitaju smiju li to koristiti. Tu se radi o povredi autorskih prava. Zamislite na trenutak kako biste se vi osjećali da izrađujete primjerice neki crtež, a nakon toga da dođe neka osoba te bez vašeg dopuštenja uzme taj crtež i hvali se uokolo sa njim. Zasigurno biste bili tužni i povrijeđeni jer znate da ste ga vi izradili, a ne tamo netko drugi. Ista stvar je i sa preuzimanjem tuđih sadržaja s interneta. Ljudi često misle kako računala napadaju samo virusi. Međutim, virusi nisu jedini zlonamjerni programi koji mogu napasti računalo. Osim njih imamo još brojne druge programe koje svrstavamo u skupine zlonamjernih programa. Neki od njih su crvi, trojanski konji, razni špijunski alati, oglasni alati, ali i spamovi. Virusi se šire tako da se prikače na izvršnu datoteku, te ih aktiviramo pokretanjem takve datoteke. Primjerice, kada želimo instalirati neku igricu na naše računalo. Crvi su programi koji se mogu samostalno kopirati i raširiti svoje kopije na druga računala. To mogu raditi preko elektroničke pošte. Trojanski konj, nakon što zarazi naše računalo, može izbrisati neke važne datoteke. Špijunskim alatima je cilj ukrasti neke tajne podatke o korisniku, na primjer broj kreditne kartice. Oglasni alati nas uznemiravaju nepoželjnim oglasima, a spamove smo već spominjali kada smo radili prošlu lekciju i kada smo pričali o elektroničkoj pošti. Rekli smo da su spamovi neželjene poruke.
Osim zlonamjernih programa, na internetu se često događa i krađa različitih podataka. Često je cilj krađe podataka korištenje tuđih osobnih podataka protivno njegovoj volji. Primjerice, za otvaranje lažnih računa na društvenim mrežama kada se netko predstavlja drugim imenom ili prezimenom. Korištenje tuđih podataka za dopisivanje s drugim osobama ili korištenje tuđih podataka za ostvarivanje neke materijalne koristi. Do krađe podataka može doći na različite načine. Možda često nismo ni svjesni tih mogućnosti krađe. Primjerice, dok se dopisujemo s nepoznatim osobama, možemo im odati neke svoje tajne podatke. Također, možemo odlagati naše tajne podatke, kao što su lozinke, na neprikladna mjesta, a da nismo ni svjesni da ih netko poslije može vidjeti i iskoristiti za neke nelegalne radnje. S obzirom da je internet otvorena mreža koja je lako dostupna svima, internet obiluje različitim neprovjerenim, neistinitim i zabranjenim sadržajima. Ne znači da sve što smo pronašli na nekoj mrežnoj stranici da je istinit podatak. Podatke koje pronađemo na internetu uvijek treba dodatno provjeriti kako bi se uvjerili da su oni točni i istiniti. Na internet svatko od nas može postaviti različite sadržaje bez dodatnih provjera. Upravo zbog toga treba biti oprezan kada se koriste podaci koje pronalazimo na internetu. Svi mi imamo pravo na našu privatnost. Što to znači? Možda nekada ne želimo da svi znaju baš sve o nama. Možda neke svoje osobne stvari želimo sačuvati samo za sebe ili za neki uski krug svojih bliskih prijatelja u koje imamo potpuno povjerenje. Morate biti svjesni činjenice da sve podatke koje ostavljate na internetu zapravo nudite jako velikom broju nepoznatih osoba koje možda i nemaju uvijek neke dobre namjere. Upravo zbog toga bilo bi dobro da u postavkama privatnosti društvenih mreža ili brojnih drugih internetskih usluga koje koristimo, uredimo te postavke na način da sami odredimo tko smije vidjeti neke naše podatke. Preporuka je da ne ostavljamo datum rođenja na internetu, dok bi sve osobne informacije trebale biti vidljive samo našim prijateljima, a ne i ostatku osoba koje se tu nalaze. Odgovorno ponašanje svakog pojedinca na internetu doprinosi sigurnijem internetu za sve. Prilikom preuzimanja različitih sadržaja s interneta trebamo voditi računa imaju li ti sadržaji oznaku copyright na sebi. Ukoliko imaju, takve sadržaje ne smijemo koristiti bez dopuštenja autora, jer svaki autor, sukladno Zakonu o autorskim i srodnim pravima, ima pravo na zaštitu svog djela koje je izradio. Međutim, postoje i autori koji žele da se njihovi uradci besplatno koriste. Ukoliko je neko djelo označeno oznakom Creative Commons, tada je unaprijed definirano pravo na korištenje djela, ali pod određenim uvjetima iz kojih će biti vidljivo smije li se djelo izmijeniti, preraditi, smije li se koristiti u neke komercijalne svrhe, treba li se obavezno naznačiti ime i prezime autora prilikom korištenja takvog djela. Nažalost, gotovo svakodnevno možemo čitati ili gledati u različitim medijima razne oblike nasilja koje se događaju oko nas. Možda nismo ni svjesni posljedica koje oblici nasilja mogu ostaviti na žrtvu, na pojedinca koji je žrtva takvog čina. Međutim, nasilje se ne odvija samo uživo, licem u lice. Postoje različiti oblici nasilja koji se vrše preko mreže. Takav oblik nasilja se zove cyberbullying. Cyberbullying je virtualno zlostavljanje koje može uključivati vrijeđanje, prijetnje, omalovažavanje drugih, ponižavanje, slanje neželjenih poruka, ali se ono može izvoditi i preko posrednika, a ne da ga direktno izvodi osoba koja vrši nasilje. Važno je nasilje prepoznati, pravodobno reagirati kako bi se što prije spriječilo. U slučaju bilo kojeg oblika virtualnog zlostavljanja, potrebno je obavijestiti o tome osobu od povjerenja.
To može biti vaš roditelj, može biti razrednica ili razrednik, a može biti i stručna služba škole. Oni će svakako znati kako reagirati na bilo koji oblik virtualnog zlostavljanja. Poruke koje ste dobivali, ukoliko imaju neprimjeren sadržaj, svakako sačuvajte. Danas smo vidjeli do kojih sve potencijalnih problema može dovesti neodgovorno ponašanje na internetu. Kako bi se zaštitili, pokušajte koristiti sljedeće preporuke. Nemojte otvarati e-mailove nepoznatih i sumnjivih pošiljatelja. Izbjegavajte predvidive lozinke, izbjegavajte instalacije nepoznatih programa ili mrežne stranice na kojima se nalaze sumnjivi sadržaj. Svakako koristite antivirusni program, a na mreži ostavljajte što manje osobnih podataka. Iskočne ili pop-up prozore i razne oglasne prozore koji vam iskaču dok koristite i pregledavate određene mrežne stranice, nastojte ne otvarati. I svakako se informirajte o računalnoj sigurnosti. Na samom kraju današnje lekcije malo ćemo povezati naše prethodno znanje o OneNote-u kojeg smo učili na jednoj od prethodnih lekcija sa ovim što smo danas radili. Vaš zadatak će biti da u digitalnoj bilježnici kreirate jednu bilježnicu naziva Sigurnost i privatnost na internetu, te unutar nje sekciju naziva Opasnosti na internetu. Tada ćete na stranici koja se otvori, koristeći alate za crtanje, te vaše znanje o umetanju teksta, slika i videozapisa, izraditi digitalni sadržaj na zadanu temu, u kojoj ćete opisati sve opasnosti na koje možemo naići dok koristimo internet i kako se zaštititi od tih opasnosti. Kada to dovršite, riješite kviz preko sljedeće poveznice. Na samom kraju današnje lekcije zapamtite. Jedino odgovornim ponašanjem na internetu možemo doprinijeti sigurnijem internetu za sve. Do nekog sljedećeg druženja, srdačno vas pozdravljam!